Dragi moji prijatelji, lijepo vas pozdravljam. Danas sam gost u samostanu Novi Nazaret kod klanjateljica krvi Kristove u Banja Luki. Sa nama je pogovarjica sestra Bernarda. Hvala Isusi Marija i dobrodošli. Hvala Isusi Marija i vama. Hvala. I dobro vi došli u Banja Luku. Kako se sjećate pape kao čovjeka kad ste se sreli sa njim? Sjećam se jedne te posebne emisije gdje smo mi, bile su samo naše sestre, klanjateljce, ali međunarodna zajednica, i onda smo pjevali jednu pjesmu Gospi na hrvatskom. Mi smo došli puno prije nego što je misa počela. Sjećam se da je Sveti Otac bio uronjen tako u molitvu, da je on, ružno je reći, ali sam ja tako doživjela i tako se osjećala, on je stenjao pod teretom, znate. On je uzvisao. Vidjelo se da je on uronjen u molitvu, tu je pred Bogom. Ja znam da sam bila kanuta i plakala sam. Da nosi teret čovječanstva. Eto, to je taj Papa. I njegova ljubav, i njegova vjera, i njegov život kao drugi Krist na zemlji. Da li se vam nešto posebno dogodilo kad ste bili sa Papom, kad ste se sjetili, pa bi možda koje osjećanje i podelili sa našim gledateljima? Pa, Papa nije puno pričao jer je uvijek bilo silno svijeta. Puno put sam dobila, sigurno 4-5 puta se rukovala s njim, primila krunicu. Iz početka sam uvijek molila da blagoslovi našu domovinu, da blagoslovi našu družbu. To da, i pojedine potrebe, pitao je uvijek otkud ste, to su bili kratki susreti. Sjećam se samo, bila sam ja u Zenici kad je Papa došao u Sarajevo, to je bilo koje je 98. Užasna je bila zima i mi smo se jako bojali da se šta ne dogodi. A to je još ono bilo iza rata. Naš su po noći uvijek nazivali telefonima i ružne stvari govorili. Nazivali nas Tuđmanovke, Ustašice, šta ćemo. A mi radili u katoličkoj školi, bile smo nas tri sestre. Kad je Sveti Otac došao u Sarajevo, prestalo. Ja sam uvijek govorila, hvala Sveti Oče što si došao, sad nam možemo mirno spavati, sad nas više ne provociraju. To mi je nešto najljepše ostalo, jer nas se to baš tiče na moje kože, znate. Kako je Sveti Ivan Pavao II. Primio štovanje krvi Kristove? Kad smo imali, slavili smo mi kao naši misionari, zajedno s njima i mi smo slavili 200-godišnjicu rođenja Svetog Gašpara. Onda je bio jedan veličanstveni skup na trgu Svetoga Petra. Sveti Otac je održao prelijep govor i zahvalio se za sve dobro koji misionari sestre čine.
tada, sad na pamet se ne sjećam ti neki njegovih riječi, ali je uvijek znao u određenim, kad smo mi imali kapitule, kad smo išli u audijenciju časne sestre kod njega, uvijek je znao reći: vi imate veliki zadatak u crkvi, jer vi imate tu veličanstvenu duhovnost do krvi Kristove. I kad smo mi osnivali tu kuću Nade, selo Nade u Tanzaniji, tada je on dao, išla je sestra, nosila tu malu curcu bolesnu od AIDS-a, tada je on dao prvi svoju pomoć da se počne graditi to selo. Tako nam je dao isto pomoć i znao je da sestre puno rade u Boliviji, kad je naša sveta utemeljiteljica proglašena svetom, on ju je proglasio, mi smo se bojali, hoće li izdržati, samo smo molili Boga da se to dogodi. I kad su bili čitani dekreti, to je bilo, to se čita prije proslave, tada je bila pročitana naša utemeljiteljica, Ivan Merz, majka Terezija, koji je još bio, Bože dragi. Ja znam da sam tako bila ushićena, jer zapravo sva tra, to su bili blaženici, a naša utemeljiteljica je bila svetica. Znam da sam svetu Mjeronimu iza misije govorila tako nešto zanosno i nadahnuto, i rekla sam: sva tri ova sveca, zapravo majka Terezija iz Albanije, studirala je u Banja Luci, Ivan Merz je u Banja Lučanin, a čudo koje se dogodilo za Mariju de Matijas je na molitvu naših sestara i taj dečko koji je ozdravio iz Biograda na moru. Sam rekla: sva tri ta sveca sad povezana. A kad je bilo samo proglašenje, i to je nešto veličanstveno, jer smo mi svi bili, bilo je nas preko više od 20.000 koji smo došli iz naše domovine, puno i sa strane, imali smo svi crvene škrlake, tako smo se prepoznavali. I znam da je tada Sveti Otac generalici uzeo tu kap, stavio je na glavu, tako je, pomilovao je, tako nešto lijepo. Lijepo, lijepo. Prilikom trećeg apostolskog pohoda Hrvatskoj i stotog apostolskog putovanja je Papa Ivan Pavao II. 2003. godine boravio kod vas u bogoslovnici Mišćo u Rijeci. Da bi nam šire predstavio taj događaj i danas već svetog Papa Ivana Pavla II. Bilo je to 2003. godine, prije 11 godina, 5. lipnja, došao je na Krk u zračnu luku i katamaranom Judita došao je u riječku luku. Sada je na uspomenu na taj događaj, na mjestu gdje je papa izišao iz Judite, postavljena bitva. Ako neko ne zna što je to, dakle, u luci treba se dobiti dozvolu da brod može baciti cimu, da se tu može vezati. Evo, pa smo htjeli pokazati, mi smo htjeli da papa k nama dođe. To je nama bilo jako drago. Prošao je ulicama grada, došao je u ovo sjemenište. Ima jedna stvar koju, evo, je možda dobro da kažem, kada je nadbiskup Pavlišić, pokojni, počeo graditi ovu kuću 80-ih godina, to je bio komunizam ovdje, kao i u cijeloj tadašnjoj Jugoslaviji. Mnogi su mu govorili da to nije potrebno, da neće više biti bogoslova, ali nadbiskup Pavlišić je bio vizionar. On je vidio, evo, to će trebati. Dobro je da imamo prostor. I mi sada vidimo kako je zapravo nadbiskup bio velik čovjek. Onda je jasno otišao Svetom Ocu, tada je bio Ivan Pavao II. I požalio mu se, kao i obično, kad se gradi, onda nestane novaca. I tada je Sveti Otac dao jednu veliku donaciju koja je bila zapravo poticaj da se to može i započeti i dovršiti. Dakle, 100.000 dolara je dao Sveti Otac da se ova kuća može napraviti. Zato ja volim reći da je Sveti Otac došao u svoju kuću, ili kad je ovamo došao, i to je najlogičnije da je došao u naše
naše sjemenište. Od ovuda je odlazio Dubrovnik, Osijek, Đakovo i na kraju u Zadar. I još opet jedan detalj, u Božoj providnosti nema slučajnosti. Naša sjemenišna kapela je posvećena Mariji Majci Crkve. Dakle, to je dan iza blagdana duhova, kad je Sveti Otac na Riječkoj delti slavio povijesnu misu. To je bilo u jednoj privatnoj kapeli, gore na drugom katu. Ja sam siguran da je tada molio za nova duhovna zvanja. Evo, i mi smo zapravo osnovali jednu molitvenu zajednicu koja se zove Kraljica Apostola, ali baš potaknuti ovim, jer bliski suradnici Ivana Pavla II. Govore kako je on uvijek molio za ljude s kojima se susreće, za njihove potrebe. A najveća potreba crkve danas, ne samo u Hrvatskoj, nego u svijetu, su upravo duhovna zvanja. Ja sam siguran, iako mi to niko nije rekao da je to tako bilo, ali sigurno je sveti Ivan Pavao II. Kad je bio kod nas, molio za duhovna zvanja i prikazao tu svetu misu, a bez sumnje da i sada moli na tu nogu. Kakve su pa uspomene na susret sa papom sveti Ivanom Pavlom II. Vaše osobne? Ja sam bio sakristan na Delti. Bio sam zajedno sa patrom Serafinom, našim poznatim trsatskim gvardijanom, u tom organizacijskom odboru. To smo pola godine su trajale pripreme i bilo je puno straha, jeli, kako će to biti, koliko će biti ljudi, kako će to sve skupa izgledati. Dvije noći smo mi koji smo bili u tom odboru zapravo prespavali. Bili smo na Delti, na tom oltaru, jer osiguranje je tražilo noć prije, mora se sve provjeriti i više nema, nitko ne smije ići gore. Jasno, ja sam htio vidjeti Svetog Oca izbliza, ali jeli, mislio sam da to nikada neće biti. I u sakristiji one zadnje pripreme i Sveti Otac već obilazi po Delti među ljudima. Ja sam se slučajno zatekao unutra u sakristiji. I evo, voze Svetog Oca na kolicima, nije bio pokretan, voze ga unutra. A sa lijeve strane je bila slika Majke Božje Čenstohovske. I ono, pogledao je, ono, vidi se kako to da je ova slika, nije on to rekao, nego jeli, kako to da je zapravo moja, jeli, Gospa ovdje. Evo, meni je taj prizor ostao do dana današnjega. Evo, cijela misa, to je bilo ona njegova propovijed, teško je izgovarati hrvatski mu bilo i općenito mu je bilo teško govoriti, koliko se je mučio da izgovori riječ trsat, jeli. Ali ono, vidjelo se je da on želi onu posljednju snagu koju u sebi ima potrošiti da navijesti tu radost i poruku ljudima koji su bili pred njim. Uglavnom, svi koji smo u tome sudjelovali, uspomene su toliko jake nakon 11 godina da ja sam uvjeren do kraja ovog zemaljskog života da će to ostati. Rijeka je bila drugi grad. Nijednog automobila nije bilo na cesti. Ljudi svi jedni razdragani, bojali su se i osiguranje, kako će to ljudi prihvatiti, cijeli grad je blokiran, ali koliko ja znam, nije se ništa dogodilo ružno, nikakve pobune nije bilo. Evo, uglavnom, ja volim reći da je to bio i stvarno je blagoslovljeni pohod svetoga Ivana Pavla II. Ovom našem gradu, a plodovi, što će još izniknuti iz te sjetve, to ćemo vidjeti u budućnosti. Vjerojatno se Papa Ivan II. Razdavao pod punosti za Krista i za ljude. A u to nema sumnje. Kad je bio već zahvaćen bolešću i kad je teško i govorio i kretao se, mnogi su govorili zašto ne odstupi, da bi bilo bolje nego da ga ljudi tako ga gledaju. Ali on je pokazao da bolesnik ima svoje dostojanstvo, ima svoje mjesto u ovome svijetu. Mi, to Bože, pod nekakvu brigu, bolesnike stavimo u nekakve posebne ustanove i odmaknemo ih, a mnogi trpe baš zbog toga jer su izolirani. Ivan Pavao II. Na način kako je mogao, pokazao je, evo, i ja kao bolestan imam što reći, i on je puno prije dok je bio zdrav, jeli, rekao, znamo kakvi su bili veličanstveni njegovi nastupi, ali kao bolestan
papa, onaj koji trpi, je zapravo poslao jednu veliku poruku ovome svijetu. Naš nadbiskup voli govoriti kako navečer kad ga je ovdje dočekivao, uvijek je bio jako razdragan, rado je govorio, za razliku od jutra kad mu je bilo jako teško. Dakle, vidjelo se da je noć bila teška, da je on trpio i krevet koji čuvamo gore u spomen sobi, jer je zapravo mjesto trpljenja. Jer bolesnik kad na krevetu leži, najsličniji je Isusu Kristu, jer kad je bio na križu. Pa evo, i oni koji pate, koji trpe, imaju svoga zagovornika i zapravo uzora u Ivanu Pavlu II. Imate i još nešto uspomeno na njegov dolazak, oziroma boravak, kad je bio u vašem semeništu gdje je spavao? Dakle, u sobi papinoj se sada čuva, osim namještaja koji je bio i tada u sobi, krevet i fotelja, stolica i stol, imamo neke predmete koji su vezani uz taj njegov pohod. Tamo imamo evanđelistar. Dakle, to je evanđelistar koji se koristio na riječkoj delti. Nakon što je navješteno evanđelje, donesen je pap i papa ga je poljubio, s njime blagoslovio narod. Zanimljivo je, to se vidi na snimkama te mise, kad je misa završila, ljudi su nagrnuli gore na oltar i dodirivali i ljubili upravo taj evanđelistar. A to nitko nije rekao. Dakle, ovaj instinkt vjernički, evo, to je ono najsvetije, ono što ja mogu najviše učiniti, doslovno približiti se Božoj riječi, doslovno, ne? Imamo kalež koji je poklonio našem nadbiskupu, nadbiskup ga je dao tu u sjemenište, i obrednik koji se tiska kad Sveti Otac negdje ide, jer je najlakše da je to u jednoj knjizi. I slučajno smo to našli među stvarima nakon što je Sveti Otac otišao. I ono što je možda najdragocijenije, to je misnica u kojoj je papa imao misu na blagdan Marije Majke Crkve, kad je imao tu privatnu misu u sjemeničnoj kapeli. A ona dragocijenost, najveći biser koji ovdje čuvamo, to je relikvija njegove krvi, evo, dobili smo to dobrotom crkve, jer relikvije uvijek pripadaju crkvi i njima crkva raspolaže. U današnje vrijeme malo manje se štuju relikvije nego u starini, ali uvijek nam relikvije zapravo još više žele probuditi tu svijest, evo, svetac je tu prisutan, jel, i svojim tijelom po relikviji, evo, a krv je još znakovitija, pa evo, hvala Bogu i onim koji su pomogli da te relikvije dobijemo i ovdje ljubomorno čuvamo u našem sjemeništu. Hvala, mislim si Marija. Lijepo pozdravljam fra Serafina. Možda više reći na uspomenu na ovaj veliki susret. Hvala vama na pozdravu, uvijek je svim gledateljima vaše televizije. Da, mogu puno toga reći i posebno mi je drago da sam nakon trećeg njegovog pastoralnog pohoda Hrvatskoj, stotoga jubilarnoga izvan Italije, koje je papa poduzeo i upravo je Hrvatska bila ta, tako da su se mnogi pitali, čudili kako to da Hrvati imaju privilegiju stoto jubilarno imati upravo ovdje. I ne samo to, rijetko se događa da papa na duhove služi misu izvan Vatikana, izvan Rima i Svetog Petra. A opet je to bila Hrvatska, bolje rečeno Rijeka, koja je bila mu dragi gost, odnosno gostoprimitelj, i ugostila je Ivana Pavla II. 5 dana boravi ovdje od 5. do 9. lipnja 2003. Riječani su iskazali tada veliko gostoprimstvo. I dan danas se sjećamo toga, evo, ove godine je 11 godina poslije njegovog pohoda. Ne samo 11 godina, nego svjedoci smo radosti da je taj papa, koji je veoma zaslužan i za Hrvatsku, a i za Sloveniju, jednako tako u presudnim trenucima kada se radilo samostalnosti, priznavši jednu i drugu zemlju, dakle u ime Vatikana. Drugo, dočekali smo da bude proglašen najpreblažen, a sada i sveti.
Zato ćemo mi Riječani se na jedan način odužiti njemu upravo ove godine na duhove 8. lipnja, 11 godina poslije, predvođeni našim škofima, nadbiskupima, riječkim i apostolskim nuncijem u Hrvatskoj, a isto tako zadarskim nadbiskupom, svetom isom zahvalnicom za njegov treći pohod Hrvatskoj i za njegovo, dakle, sudjelovanje u ovome svome 100. jubilarnom hodočašću. Trsat je ponosan na ovoga najčasnijeg hodočasnika, kako ga poziva i proziva papu Ivana Pavla II. Nakon mise na Riječkoj delti na duhove, poslije podne, bolje rečeno na večer, negdje u 18.30, je došao na Trsat. I ono što je najljepše i najzanimljivije, što nije bilo u protokolu, a ipak smo učinili jednu gestu, reći ću možda malo i na prevaru, stavili smo jedno klecalo po strani, hoće li kleknut, neće, vidjet ćemo. Ali on je kleknuo pred Gospu Trsatsku i nekoliko minuta u tišini se pomolio. Drugo što je učinio jednu gestu, krunicu koju je donio, tada je predao tadašnjem gvardijanu u ruke i rekao mi je ovako, molite se za mene Gospi Trsatskoj, ne samo dok sam živ i nikada umrem. To tim riječima je zadužio i nas Franjevce, a i sve naše vjernike u Hrvatskoj da molimo za njega. Mi smo molili za života, a pogotovo kad je umirao. A sada svjedoci smo, pa molimo njega, neki on nas sada zagovara kod Majke Božje i kod Boga kao sveti Ivan Pavao II. Riječani sada kažu, po 11 godina poslije svetog Ivana Pavla II. U Rijeci. Vjerujem, duboko sam svjestan toga da Riječani duboko čuvaju u svom srcu i pameti sjećane na njegov petodnevni boravak u Rijeci, svetu misu na Riječkoj delti i njegovo hodočašće ovdje u svetište Majke Božje Trsatske. I zato su Riječani odlučili zajedno sa nadbiskupom i gradskim poglavarstvom i na našu inicijativu da prvom redu ulicu jednu, novu, imenuju njegovim imenom. Ulica pape Ivana Pavla II. Nadbiskup je Bogoslovo sjemenište koje je boravio, promijenio ime Bogoslovo sjemenište Ivan Pavao II. Bili ste dolje na Riječkoj, dakle, rivi, na mjestu gdje je katamaranom uplovio u Riječku luku i stupio na Riječko tlo, spomen bitva. Dakle, mjesto gdje je stupio na tlo, to je onaj stup, lijepi umjetnički u bronci, izliven, gdje je bio privezan katamaran i tu je stupio Riječko tlo. I mi na Trsatu s osobitim ponosom spominjemo aulu pape Ivana Pavla II, pastoralni centar svetišta koji nosi njegovo ime, a najljepši je spomenik njegov, to je kip kojega mi zovemo Trsatski hodočasnik, koji se nalazi ispred svetišta, na mjesto gdje je stupio na Trsatsko tlo, sišao se iz papa mobila i tada ušao u svetište Majke Božje Trsatske. Od svih gradova koje je posjetio u tri svoja pohoda Hrvatskoj, i Zagreb, i Osijek, i Đakovo, i Dubrovnik, i Split, i Zadar, i Marija Bistrica, jedino Rijeka ima 5 spomen obilježja koja čuva na uspeno. Jer u istinu ovdje je bio 5 dana, pa zato i 5 spomen obilježja na njegov boravak u gradu Rijeci. Ja se vam srce zahvaljujem za ovo svjedočanstvo, za misli koje ste podijelili sa našim gledateljima, a u životu vam želim obilje Božjega blagoslova i za sve dobro što radite hodočasnika, neka vam dobri Bog naplati na nebo. Hvala lijepa. Hvala i vama. Da imaju ljudi veliko srce, ali najbitnije je da se ovdje vidi da je Bog veliki. Kako se vi sjećate posjete danas svetog papa Ivana II. U Banja Luci? Pa evo, to ste, ja bih ovo završio sada, uistinu mi smo doživjeli ovdje uistinu snagu zla koje je razaralo. Pa smo doživjeli i snagu ljubavi. I to uistinu od mnogih širom svijeta. A u tome je papa, rekao bi, na svoj način prednjačio, jer mu je Bosna
vjerojatno ni za jednu drugu zemlju nije toliko puta apelirao i pozivao, a onda i konkretno pomagao, jer sam bio u to vrijeme direktor Caritasa Bosne i Hercegovine, uz ovu svoju zadaću Caritas Banja Luku. Vodio sam za vrijeme, dakle, rata i poslije rata jedno vrijeme Caritas Bosne i Hercegovine i moram reći, Vatikan inače pomaže preko biskupskih konferencija, preko Caritasa raznih zemalja, ali Ivan Pavao II. Je u više navrata direktno pomagao. I onda kad je došao u Sarajevo, 1997. godine je dodijelio Caritasu također nagradu za mir Ivana 23. S jednim velikim novčanim prilogom. Onda je došao u Banja Luku. Ja moram reći da je to, i očito je on to i namjeravao, odati priznanje i posvjedočiti svoju blizinu s crkvom u Banja Luci, koja je na poseban način stradala. Dakle, ovdje je provodilo se ono što se zove etničko čišćenje, pa otprilike 95% katolika je protjerano iz ove biskupije, jedan veliki broj je ubijen kao civili u svojim kućama, ubijen je i jedan broj svećenika, porušeno je 90% crkvenih objekata ili teško stradalo. I mislim da Ivan Pavao II. Želio upravo, evo, tu jest do duše ostataka, ali on želio upravo tom ostatku ostataka reći niste sami. I zahvaljujući njemu, vjerojatno je mnogo toga zla se i smanjilo i evo, nekako se i uspjelo, jasno, uz Božju pomoć izdržati. Ja moram reći da je taj posjet ne samo bio priznanje ovoj crkvi koja je toliko zla morala podnijeti, a da nije sa svoje strane učinila nikome zlo, a naprotiv, pozivala je cijelo vrijeme i katolike i na taj način se uspjelo ovdje zapravo izbjeći rat, da ne, katolici ne uzmaju oružje. To priznanje je došlo sa strane pravoslavne strane od zvaničnika iz srpskog naroda, da je upravo na taj način spašen veliki broj ljudskih života, ne samo katolika, nego i pravoslavni. Ivan Pavao II. Je sigurno i značio još jedan novi poticaj ovoj crkvi da i dalje čini sve što je moguće i na pomirenju, ali i na konkretnoj pomoći. Mi pomažemo jako puno i pravoslavnom stanovništvu ovdje i smatramo to sasvim normalnom stvari, zajednički zajedno živimo i gledamo, čovjek je u nevolji i čovjek treba pomoći. Jasno da se Caritasu najviše obraća katolika i prema tome razumljivo je to, ali nismo se zatvorili samo u to područje. Na taj način želimo i jasno i ono ostvariti što Papa uvijek iznova traži, a to je da posvjedočimo ljubav koja ne pozna granice. On je samo ovdje svojim dolaskom i svojim riječima jasno još neke dimenzije nove, tako reći, dotaknuo, a to je pomirenje na još jednoj široj razini. On je ovdje također pozvao na opraštanje prema onim katolicima koji se ogriješili nekad u povijesti protiv drugih, protiv pravoslavnih ili ne znam drugih. Dakle, pružio je ruku pomirenja i drugima. Dakle, u mnogom pogledu je ta posjeta značila jako puno za ovu crkvu. Ali mislim i širi. Jer i moram reći, mnogo toga smo doživjeli tih dana i od strane većinskog stanovništva, da su nekako, vjerojatno, malo počeli drugčije razmišljati i o papi i o onom što crkva čini ovdje. Za starije osobe
koji se sada, dakle, u tri zgrade je smješteno između 60 i 70 osoba, a sada se proširuje za jednu zgradu, a peta zgrada u ovom nizu je internat za školsku djecu, a ona se upravo završava. Malo smo uvjetovani urbanističkim planom da je ispalo je malo više veće nego što smo prvotno željeli, ali smo se morali uklopiti u gabarite koje je grad postavio. Za sad je ovo naša improvizirana kapelica u domu za starije osobe, ali se nadamo da ćemo koncem godine imati novu kapelicu u četvrtoj zgradi koja se upravo gradi. Ja sam Žaklina Garić, ravnateljica sam Caritasovog doma za starije osobe. Ujedno sam i koordinator za kućnu njegu koju Caritas provodi na području naše biskupije za socijalno ugrožene starije osobe. Evo, nalazimo se u Caritasovom domu za starije osobe. To je socijalni centar koji nosi naziv Ivan Pavao II. Jer pokojni sada već sveti Ivan Pavao II. Je ovdje bio povodom svog drugog pohoda Bosni i Hercegovini. Upravo na ovom mjestu na kojem se nalazimo. Caritasov dom je počeo s radom 2009. godine. Kapacitet mu je 70 kreveta. Uposleno je 30 osoba različitih profila, a moramo reći da su naši stanari različitih nacija i različitih vjerskih pripadnosti. Jako smo ponosni na to jer se ljudi jako dobro slažu, znači i na ovaj način Caritas daje svoj doprinos u pomirenju koje je jako potrebno Bosni i Hercegovini, iz kojeg se vidi da obični ljudi jako dobro i u miru mogu živjeti ne samo jedni pored drugih, nego i jedni sa drugima. Mi znamo da mi njima ne možemo nadomjestiti obitelj njihovu, ali pokušavamo im stvoriti jednu kućnu atmosferu gdje se oni osjećaju prihvaćeni, zaštićeni, da osoblje ima razumijevanja za njih, jasno i taj profesionalni aspekt koji mi pružamo. Ovo okolo što ste mogli vidjeti, ovo zelenilo, to sve naši stanari koliko mogu, njima je to zanimacija, ne znam, onda imaju radne terapije, imaju vježbe sa fizioterapeutom, povodom svih važnijih blagdana, ne samo katoličkih, nego i pravoslavnih, pa i muslimanskih, to se svečano obilježava, tako da svi stanari, da u stvari mi i živimo to bogatstvo u Bosni i Hercegovini, te tu različitost tog bogatstva. To proširujemo kapacitete, hvala Bogu. To će biti smještaj za još jedno 30-ak starijih osoba, a u nastavku je planiran internat za školsku djecu, odnosno za studente, muške studente, jer časne sestre u Banja Luci imaju internat za djevojke, a ovo bi bilo za mušku, za socijalno ugrožene, iz socijalno ugroženih obitelji, a išli smo i s tim ciljem na neki način da bude dom za starije osobe, a da imamo internat tako da bude ta međugeneracijska, tako kažem, povezanost, što najčešće su domovi za starije osobe prilično izolirano za sebe, a mi se nadamo pa i jednog dana, ako Bog da, planiran je ovdje dječji vrtić u nastavku. I mislim da će to biti nešto stvarno prekrasno, imati sve generacije pod istim krovom. Zbog toga ravnatelj, sad pošto smo izgradnji, dolazi malo češće nego inače. Jasno, naš osnivač je Caritas i mi podliježemo
na koncu i mi smo Caritas, ali što se tiče poslovanja, dom je zasebnjan pravni subjekt, ali u svakom slučaju za mene kao osobu koja je zadužena za ovaj dom, od izuzetnog je pomoći kad uvijek mogu računat na savjet i na dugogodišnje iskustvo našeg direktora, a na koncu i našeg biskupa. Evo vidite ovdje gdje se nalazi naš vrt i ovo zelenilo, tu je pokojni sveti Ivan Pavao II. Imao svetu misu povodom drugog pohoda Bosni i Hercegovini. Prije ste napomenili svetog oca Papa II. Ja bih vas zamolio da našim gledateljima kažete nešto kako se sjećate dolaska u Banja Luku 22. lipnja 2003. godine. Pa to je doista bilo za mene čudo, novo čudo Ivana Merca. Ja sam to papi rekao ovdje kad baš kad je bio nakon kada što je bila misa, pa došli smo ovdje na obid, baš u Bornarija. Ja sam njemu neko rekao, Sveti Oče, ovo je za mene novo čudo blaženog Ivana Merca da ste vi ovdje da k nama, ovamo. Da. I zna se da je tata, tata bio teško bolestan i da je prije dva tjedna prije toga dolaska ovamo bio u Hrvatskoj, na više mjesta i on je komodno mogao proglasiti blaženog Ivana Merca također u Hrvatskoj. Ali to je bila istrično njegova želja da on dođe u Banja Luku baš i od Ivana Merca i od nas sami. To su mene rekli njegovi prvi suradnici koji su meni par mjeseci dan prije govorili, nema govora o dolasku pape u Banja Luku. A ja sam bio uvjeren da će on doći, jer ja sam nekako pokušavao dođi i u Vatikanu tamo s ljudima razgovarati, uvjeravajući njih da bi dobro bilo da dođe iz više razloga. I evo, i nekako sam pisao i papin kardinal Vinko je tu također iz Sarajeva i nekako to podržavao i Bog je htio da je papa došao kao dragocjeni melem na mnoge otvorene rane. On je, što je zanimljivo, on je doista ovdje oduševio sve, ne samo katolike, katolicima je došao kao otac, da im da i utjehu i kaže, evo, blizu smo, bliže vam je Bog, vi ste na Božoj strani, znam za vaše patnje, znam za vaše muke. On je meni za vrijeme rata, kad sam je tamo bio kod njega, rekao nešto za mene izuzetno utješno, što ja ne mogu zaboraviti. On kaže, znam, čujem šta tamo radite i kako radite, ja vas blagosivljam. Ja znam kako je teško stupiti u ovom proces pomirenja i mi smo Poljaci trebali 20 godina dok nismo započeli proces pomirenja sa našim susjedima. Zašto smo mi trebali 20 godina, a vi to radite za vrijeme rata? Još rat nije prestao, a vi i propovijedate, prakticirate praštanje i pomirenje. Radite izuzetno jedan dragocjen posao, ne samo za crkvu u Bosni i Hercegovini, nego za cijelu crkvu, ali i za cijelo čovječanstvo. Ja vam blagosiljam i vas, i vaše svećenike, i vjernike, redovnike, redovnice, nastavite samo dalje. Papa je to meni rekao, sada sveti papa. I ja sam uvjeren da je on puno i iskrene želje i napora htio učiniti sa svoje strane sve što je moguće da kad podrži nas u ovakvom stavu, odnosno Boži dar, nije to naša zasluga, nego je Bože nama davanje, zato što smo mi Bogu izuzetno zahvalni, moramo biti zahvalni. Da kod nas nema stisnute pesnice, niti je bilo, da se ljudi ovdje, katolici, bili spremni radi je zlo podnositi i nego drugima činiti. To je bila naša deviza za vrijeme rata. I papa je došao da odašli odavde poruku praštanja i pomirenja svim stanovnicima i Banja Luke i Bosne i Hercegovine, da kako i cijelog svijeta, on mi govori, da kako i za cijeli svijet, pravo iz ovoga mjesta, gdje se praštanje pomirenje prakticiralo za vrijeme rata.
i meni je jako drago da su ne samo katolici, nego mnogi dekatolici, političari i nepolitičari, izuzetno toplo primili papu, njegov dolazak i po općem procjenjivanju, to je bilo veličanstveni događaj. Meni su mnogi govorili da su bili na puno mjesta gdje je papa dolazio, ali da se nekakva čudnovata atmosfera u Banja Luci osjećala u zraku kada je on bio ovdje. I ja sam to osobno osjećao, ja sam bio tako u mislim mjesta, ali i to je veliki, dakle, Boži dar svima nama i to nas obavezuje, to nas obavezuje. Jer taj događaj neće se moći, to je povijesni događaj, jedinstven povijest Banja Luke. Da li će ikad neki papa dođe Banja Luke, Bog dragi zna, ali naša je zadaća, i to kažu i drugi i političari i nepolitičari, da sljedećim generacijama prenosimo da je papa bio ovdje, što je on rekao i tako. Nama, katolicima, je što rekao Banja Luci, odnosno i Bosni i Hercegovini, nemojte očekivati od drugih da vam oni, evo, pripremaju budućnost. Uhvatite se vi u koštac na sušte rukave i vi ostanite ovdje, ne tražite na drugim mjestima bolji, ugodniji život. Ovdje je vaše mjesto gdje vi trebate ovdje pogledati koliko ste katolici, koliko ste vi konstruktivci. I evo, ja vas blagoslovim za to. Vi snagom Božjom koja je u vama, a Bog će vam dati snage, vi ćete moći učiniti puno dobre djela. To je obaveza za nas, ali je samo to nisu prazne riječi. To su riječi Božje i proroka. Naše vreme. Tako ja to gledam. Kako vi osobno, kao biskup, svećenik, vidite Svetog Oca Ivana Pavla, u kratko, zato što bi mogli o njemu i veliko govoriti, ali... Da. Pa, koliko ja njega znam, znam ga, ja sam tada bio profesor kada je on imenovan papom, i oduševljavao me od prvih dana, čim je rekao, otvorite vrata Kristu, ne bojte se Krista. Do zadnjih svojih trenutaka on je bio dosljedan na sebi. On je doista bio Boži čovjek, Boži svetac. Ja sam ga u prvom susretu, kad sam se s njim susreo, 80. godine, ja sam mislim, prvi tamo zajedno sa grupom bogoslova, ja sam doživio iz njega izlazi nekakva čudnovata, neka svjetlost, toplina, bliskost, ljubav, ne znam što. I kasnije sam, i on mi je zaredio u Rimu, ja sam bio 87. godine na sinodi, tada biskupa zajedno sa Škofom Krambergerom tamo, kao predsjednici tadašnje biskupske konferencije i svaki dan smo ga susretali, vidjeli, razgovarao sam tada više puta s njim. Sve više me oduševljavao, kasnije još više, na više sinoda sam također ga doživljavao. On je doista izuzetno veliki Boži dar čovječanstvu, ne samo crkvi, našeg vremena. I zaokrenuo je dramatično i dragocjeno, zaokrenuo je brod crkve u pravom pravcu, još više otvorio crkvu svijetu, jer čovjek je put crkve, kako je mu proklamirao drugi Vatikanski sabor, papa bio i sudionik koncila i provodio je koncil na jedan vrlo, vrlo učinkovit način. Da i on i svi mi još nismo proveli daleka koncil, ali ga je on osobito snažno provodio u nekim područjima kad je u pitanju evo, i uloga svećenika, uloga laika, uloga biskupa, pogotovo uloga obitelji. Biće zapamćeni kao papa obitelji i papa mladi. Kršćani su na potezu. I u Sloveniji, i u Banja Luci, i posvuda po Evropi. Ako kršćani zakažu, ako oni ne odrade svoj posao, onda će biti ono što je Isus rekao za sol. Ako sol obljutavi, čime će se ona osoliti, ne zaleđuje ništa drugo nego da bude bačena napolje, da svi drugi po njoj gaze. Kršćani ne smiju nikako, jer im Bog da, garantira svoju pomoć, ne smiju dozvoliti da budu izbačeni iz događanja na evropskom kontinentu, iz događanja u
i u Sloveniji, i u događanja također i u Bosni, nego snagom Božjega duha koji nam je zagarantiran uz pomoć presvete Bogorodice Marije, da i mi ponudimo čovječanstvo ono što imamo. Bog nam je puno više dao nego mnogima oko nas i zato smo dužni i mi adekvatno još više davati nego drugi. Znači ćemo ići drugima, od drugih da nam oni pokazuju svoj primjer, dobar, pokažemo mi drugima dobar primjer, jer Bog nam daje najljepši primjer u Isusu Hristu. Neka mu je hvala i slava i čast i po služenju evo i vas i ove televizije i vaše emisije Puti. Ja verujem da ćemo biti u duhu molitve povezani. Biskup Franjo, ja bih se vam zahvalio za lijep prijem, za riječi i misli koje ste podelili sa našim gledateljima. Mislim da je to jedna velika, lijepa emisija. Sad riječ hvala mi je premalo, zato bih završio ovo misiju. Neka vam dobri Bog na nebo naplati za sve dobro što ste učinili i još ćete učiniti svim ovim ljudima, katolicima. I neka vam dobri Bog na nebo naplati, ja vjerujem da ćemo se i tamo sresti ako Bog da. Hvala Bogu i hvala vama da ste došli, Bože zdravlje, Bože susreta i kod vas u Sloveniji. A vama čestitam da ste vi k nama došli ovamo, da ste pokazali na taj način da smo mi jedna velika Božja obitelj u Kristovoj crkvi i da se međusobno trebamo i družiti i međusobno dijeliti radost i tjeskove. Hvala vam lijepo. Boga slavio. Hvala vam sve i sve vas koji nas gledate. Sa Vane Luke pa ćemo se poslobiti sa Hvalim Isusi Marija. Uvijek je hvalim i ovom.